Nedjelja djeteta obilježava se od 2. do 8. oktobra pod sloganom Drugarstvo čuvajmo, ljubav njegujmo. Predstavnici Crvenog krsta Gradiška su povodom toga učenicima govorili o svom radu, ali su se zajedno prisjetili koja su to dječja prava i obaveze. Moje obaveze su domaći, kućni poslovi, da brinem o sebi, o stanu. A koja su to prava? Moja prava su da šetam po prirodi, da se igram sa prijateljima, da budem sa mamom i tatom, porodicom u prirodi. Prava na porodicu, na školu i na igru. Koja prava ti najviše voliš od tih? Na školu. Učili smo u školi da prava za djeca imaju za porodicu, pravo na školu, na igru i... Odlično. A kaži mi šta ste još radili? Ste samo govorili o pravnost, nešto i crtali? Crtali smo pravo na porodicu. Osim prigodnih aktivnosti, učenici su dobili članske karte Crvenog krsta, te su i na taj način dali veći doprinos obilježavanju nedjelje djeteta. Sami volonteri Crvenog krsta i same organizacije postiču samu važnost djeteta u našoj zajednici, tako i u drugim zajednicama. I djeci također pokazujemo kroz razne aktivnosti, filmove, crtane, kako da oni to pomognu. Danas su pogledali, imali priliku da pogledaju film, tačnije crtani film, koji govori o svim principima Crvenog krsta, kako da oni jednog dana postanu humani, kako da postanu nezavisni, kako da pomognu drugima. Kaži nam šta ti je ovdje bilo danas najinteresantnije? Što pomažu drugima, što sam dobila člansku kartu i sve je zanimljivo. I sad i ti možeš da pomažu drugima preko Crvenog krsta. Da, mnogo bi to htjela. Sekretar gradske organizacije Crvenog krsta Gradiška Borko Dević kaže da svake godine slične aktivnosti organizuju povodom nedjelje djeteta, te da je cilj da ukažu na dječja prava i obaveze. Nedjelja djeteta uvijek je zanimljiva i sadržajna. 3. i 4. je planirana aktivnost podjela humanitarne pomoći i višečlanim porodicama. To je također znači porodice gdje ima više djece, da se na taj način skrene pažnja i da se na neki način pomogne tim porodicama, a sve u okviru provođenja aktivnosti nedjelje djeteta. 5. i 10. ćemo u saradnji sa Centrom za socijalni rad izvršiti posjetu osnovne škole Mladen Stojanović u području Delnje Vrbaška, gdje ćemo u okviru aktivnosti djeci prikazati jedan film, naravno govorići stalno opet o pravima i obaveza djeteta, a to osnovni cilj jeste ove aktivnosti, gdje ćemo prikazati jedan film pomoć, ko to je jedan edukativni film, gdje su kroz crtani pristup, gdje će djeca moći da vide kako se u okruženju i u svojoj sredini može pomoći drugima da bi se smanjila bol i potrebe drugih koji ima tu potrebu. Upravo to je cilj da se djeca to ukaže na tu nekakvu potrebu humanosti. U petak 6. oktobra u 9 časova predviđena je posjeta predstavnika Crvenog krsta Gradiška javnoj predškolskoj ustanovi Lepa Radić Vrtić Bambi, gdje će se družiti sa starijom grupom i uručiti im skromne poklone, razgovarati o nedjelji djeteta, prikazati crtani film Pomoćko i podijeliti simbolične poklone. Mališani vrtića uručit će Crvenom krstu Gradiška donaciju koju će sakupljati tokom nedjelje djeteta. Istog dana u 10 časova volonteri zaposleni Crvenog krsta Gradiška u saradnji sa Centrom za socijalni rad družit će se u motoričkom parku sa članovima udruženja Duga Gradiška te sa djecom iz osnovnih škola sa područja Gradiške.